Ekskluzivno, jedini hrvatski reporter u reaktoru broj 4. Ovdje je ujedno najveća koncentracija radijacije u cijeloj ovoj zoni, nazvana zona otuđenosti. Više od 200.000 ljudi preminulo je od zračenja. No, to što je zastavila žena periodjeca i pomica, to nevno je spaslo. Ono što ovdje i danas ubija, oku je potpuno nevidljivo. Ovdje je sad 337. Kad ga stavim na šaht, 15.000. Černobil, 33 godine poslije. Provjereno, sutra u 23 sata na Novoj TV.